Svakom čovjeku mora se pristupati vrlo temeljno, jer naša dijagnoza je ozbiljna. U nas je ušla bolest, ima ono kao lude krave, svinjski grip, ptičji, šta sve ne. Ima li još to u toj dijagnozi, može li biti da mi možda bolujemo od neke teže bolesti? I vidite, svijet to uporno ignoriše. Iako on u njegovom izvorištu, on odlično zna koja je naša glavna bolest, ali je prećutkuje. Šeta nas, aj bi snimio ovo, tu bi zdravi čovjek obolio kad krenu da te šetaju po odelenjima. To sve košta, razumiješ, to ti je dobar dan, 30 evra. I opet ništa, znate, opet obmaka. Neće da nam otkriju. A vidite kako je tu u crkvi dovečije, kako je Gospod precizan. On nam odmah otkriva koja je naša glavna bolest. Grijeh kao bolest.